su osobe strani državljani, gospođa 76. godište i gospodin suprug 78. godište. Imamo saznanja da u istom automobilu su bili njihovi dvoje djece koji nisu dovezeni u bolnicu, koji su na mjestu poginuli. I kod pacijenata koji su smješteni radi se još uvijek dijagnostika. Radi se o teškim tjelesnim ozljedama, opasnim po život. Procedura dijagnostike, znači, u tijeku. Pojutro su 6:06 na autocesti kod Okučana dogodila se prometna nesreća na način da je 33-godišnjak upravljao osobnim automobilom marke Audi talijanskih nacionalnih oznaka i broja, kojim je uslijed nedržanja strane kretanja zahvatio travnatu površinu, izgubio nadzor nad upravljačem, udario u prometni znak, a potom u rasvjetni stup. U ovoj prometnoj nesreći dvije djevojčice u dobi od 13 i 15 godina smrtno su stradale, a dvije osobe su zadobile tjelesne ozljede.